Svi vi koji možda ne preferirate temperature iznad 30 stupnjeva koje nas vrlo brzo očekuju, danas vas vodimo da uživate u ljepotama Gorskog kotara. Nama je ovdje još uvijek, kao što vidite, poprilično prohladno. Možda upravo u jednoj od ovih nekretnina pronađete inspiraciju. Naša današnja domaćica, Dogmina je agentica Gordana Ilić-Horvat. Goga! Ej, tu sam, dođi. Šta je ovo? Barbara, ovo je nešto posebno. Pričaj nešto da ja šutim. Ovo je jedna lijepa, raskošna kuća u Gorskom kotaru. Kakve se sada sve više grade. To je novogradnja, ima oko 250 kvadrata i gotovo 5000 kvadrata okućnice. A ti ćeš je pogledati onda potanko. Pa ćeš mi reći što misliš. Hoćemo malo sjesti? Može, sjedi. Može, jer sjećemo malo, jer mi nije dobro. Da. Dakle, Barbara, nakon tvog početnog šoka moram ti reći... On i dalje traje. Da. Moram ti reći da se ovakvog objekta ne bi posramila ni Opatijska rivijera. Definitivno. Radi se o jednom novom, lijepom, prilično razvedenom i neobičnom rasporedu sa funkcionalnim prednostima za čak za najam, za nekakvu obitelj, za život, centralno podno grijanje i sve ostalo. Znači, sav komfor ovo koji se može smisliti je ovdje. Čujem da nam i neka voda teče, ali to je neki vodopad ovdje. Ja bih ti predložila da odemo pogledati. Idemo. Ajmo. Barbara, ajmo mi u kuhinju sa blagavaonicom. Molim te, pogledaj ovu kuhinju, ona se... Gledam. Ona je znači potpuno opremljena i tako se i prodaju, i tako je i napravljena. Znači sve ovo što vidimo, da, to se tako zapravo prodaje. Tako se prodaje. Imamo vanjsku terasu koja je natkrivena i jedan predivan prostor kuhinje. Ja ću šutit do kraja. Moram priznati da je meni Gorski kotar posebno drag, ja nisam ljubitelj baš ovih visokih temperatura, a kada bih morala tražiti nešto savršeno, onda bojim se da savršenije od ovog teško da bih našla. Vrlo teško. Vrlo teško jer je onaj tko je gradio ovu kuću razmišljao o svakom detalju. Stvarno vidim da jest. Jako velika površina, hoćemo ići dalje. Da. Sada ću ti pokazati ovaj ovdje dio koji se nalazi na istoj ravnini. To je jedna... To je kupona. To je soba sa kupaonicom. Ona se još može razdijeliti po želji kupca. Nije se dalje radila jer se gleda da je to jedan intimni prostor za dvoje ljudi. Mm-hmm. Lijepo. Imaš još kakvih iznenađenja? Da, sad tek imam pravo iznenađenje. Kreni za me. Da, ovo nije bilo. Barbara, prvo da ti pokažem žubor potočića koji si čula. Svakako, evo ovdje ti jedna zidna stijena. Žubor potočića. A sada nešto za tebe, najveće iznenađenje. Bazen. Cijelom dužinom. Cijelom dužinom, jedan veliki zatvoreni bazen. Zaista posebno, možeš se kupati i gledati kako vani pada snijeg. Mm-hmm. Da li mi moramo baš nužno neku dotići odavdje? Ne moramo, možemo i ostati. Što nam je ovdje? Dolje imamo saunu i fitness. To je znači kada se malo izrelaksiraš u bazenu, onda još malo izvježbaš, tako da budeš u fit formi kad si ovdje. To još nije dovršeno još uvijek. A ostatak vremena znači je cijela priroda i okoliš uokolo tvoj. Ovo je stvarno rijetko da sam ja baš bez riječi, u ovom slučaju jesam, hoćeš mi sobe pokazati? Da, svakako, idemo. Pođimo. Ne znam što bih rekla. Barbara, pogledaj cijeli ovaj prostor, imamo dvije prozračne sunčane spavače sobe koje su zaista pod krovom, rustikalne. Pravi onaj goranski štih sa ovim puno drva, kovano ovo željezo. Da, i imamo znači jednu veliku terasu, s time da moraš znati da imaš pogled na obje strane, prepuno sunca, zraka, pogleda. Zamisli romantike kad pada snijeg. A ova okućnica? Okućnica je znači vrlo velika, možeš nešto čak i posaditi. Jesi želiš. Jesi mi rekla neku kvadraturu već? 4780 kvadrata. Da, i na okućnici možete napraviti omanje golf igralište. Hoćemo vidjeti drugu možemo sobu. Možemo dalje poći. Ali prije toga... Da ti pokažem kupaonicu. Znači, uđi nam malo da vidiš sobe, i ovaj dio. Dvije sobe dijele jednu kupaonicu, imaju znači kadu i tuš kadu.
i pod kosinom je i to je da jedan poseban čar. S ovim prozorčićem. Vrlo je romantično. Zatim imaš isto takvu drugu spavaču sobu sa isto velikom terasom i znači jednom komocijom koju rijetko srećemo u Gorskom kotaru. I gledamo i kroz ovaj prozor. Vidiš obronke, vidiš šumu. Ma ne znam što bih rekla, stvarno nekretnina koja doslovce ostavlja bez riječi. Vjerujem da i naši gledatelji dok mi razgovaramo gledaju sve ove kadrove i sve ovo što i mi vidimo. Vjerujem da će se složiti s nama. Ostaješ mi dužna reći još samo cijenu. Boga, hoćemo li se prije cijene još ukratko podsjetiti svega onoga što se nam još rekla od kvadrature nadalje? Pa recimo, znači iz početka. Znači kuća ima 250 kvadrata, ima oko 5000 kvadrata okućnice, ona je razigrana, razvedena. Bazene, saune, teretane. Sve, sve što si možeš zamisliti. Ona se nalazi 20 minuta autom od Rijeke, na jednom odličnom mjestu, sa ravnim terenom, na zaista poziciji za poželjeti. I cijena je 550.000 eura. Često će netko reći da je ta cijena velika, ali ovaj objekt zaista zaslužuje tu cijenu. Vjerujem da su naši gledatelji to i vidjeli, no kako to smo već naučili u ovoj drugoj sezoni pri kraju samog našeg serijala, te cijene nisu baš bogom dane. Goga je tu, vidjeli ste njezin broj telefona, vi ćete je malo nazvati, a onda će Goga ispregovarati sve što treba za vas. Goga, ovo je bilo mrak. Ja ne znam, možda ste nam to trebalo ostaviti za kraj emisije da potpuno padnemo u nesvijest, no još ti nam nešto pripremila. Kuda nas vodiš kasnije? Vodim vas u jednu potpuno suprotnu kuću, jednu vrlo jeftinu. Ima 10 kvadrata i vrata malo. Ne, malo je veća i nalazi, znači ona jedna onako drvena, prava goranska vikendica. Jedva čekamo. Vidimo se. Ljeto nam je pred vratima. Ako namjeravate u svom domu raditi nekakve zahvate u ovom smislu, onda ste na pravom mjestu u pravo vrijeme. Marino Morić je sa nama, direktor tvrtke Ukras. Marino, prije svega dobar vam dan. Dobar dan. Danas smo ovdje na jednom, vjerujem, Riječanima i takako dobro poznatom mjestu. Ovdje smo u Koltrini, na trgu Svete Barbare. Je. Posebno meni dragom trgu. Hoćemo li reći na samom početku, obzirom da nas gledaju gledatelji u cijeloj Hrvatskoj, pa neki možda ne znaju, u nekoliko riječi predstaviti kratko tvrtku? Tvrtka Ukras, u skopu koja je trgovina Koltrina, funkcionira već 15-16 godina na tržištu riječkom, sa tradicijom u ovom programu skoro preko 50 godina. Postojimo, znači unazad 20 godina otvorili smo trgovinu sa zavjesama u Koltrina, u kojoj se sad nalazimo, koja evo, je možda trenutno u ovoj regiji jedan od nosioca ovog artikla i trudimo se tu da i ostanemo. Kad smo kod Koltrine, o čemu ćemo danas, nego o Koltrini ili o zavjesama, evo za gledatelje koji su recimo u Zagrebu, da, pa ne znaju što je Koltrina. Koji su nekakvi trendovi? Evo, ljeto je pred vratima, vjerujem da je ovo nekako period kad ćete imati najviše posla, jer se svi sjetimo kad je tmurno i kad je grdo, onda nam ništa ne smeta, ali sad kad nam sunce počne prodirati, kažemo, možda bi nam i zavjese dobro došle. Je. Ove godine i prijašnjih godina je trend se pojavio tih blackouta, znači zavjesa za zatamljenje, koje su dosta atraktivne s obzirom na tu stanogradnju koja ima, nema, roletne, a da ne pričamo u turističkim objektima, koliko se on koristi. Znači, velike to je, staklene površine. Tako je to. Tu je jedan trend i sad su se pojavili ove godine, mogu reći, jako lijepi dezeni. Tu se malo prije bilo to omako dosta uniformirano, jednobojno. Sad su postali jako lijepi šareni, cvjetni, dječji, moderni, ovakvi, dizajnerski. Ima svega, stvarno. I to sve možemo naći ovdje u Koltrini. Sve se može naći ovdje.
A s druge strane, postoji sad taj proljetni dio koji je dosta aktualan ove godine, gdje je zastupljena, na primjer, vraća se onako klasičnija bijela zavjesa, čistih bijelih boja, cvjetnih uzoraka, onako linije tipa origa i toga već malo manje, ali sad su više onako, ajmo reći, malo romantičnije. Mm-hmm, postajemo romantični. Tako nemamo nešto. Novaca, pa smo barem romantični. Tako nešto. Marino, kada, što se tiče materijala, što tu ima najbolju prođu? Najbolju prođu trenutno imaju prirodni materijali. Znači, vraćaju se ti prirodni materijali jako, jako puno. S time da se trudimo da ipak zadrže malo mješavine, da zadrže malo polijestera u sebi radi održavanja, radi skupljanja. I da dobijemo taj efekt, znači nakon 3-4 godine, da je zavjesa i dalje izgleda lijepo na prozoru. Ili ipak prirodni materijali žive, za razliku od polijesterskih. Znači jedna kombinacija jednih i drugih napravila bi idealnu kombinaciju. Tako da, eto, trudimo se tražiti takve materijale koji su u sastavu najsličniji prirodnima, a imaju malo i polijestera u sebi. Evo, za sam kraj, kada bih ja došla sa nekakvom idejom, a najčešće mi žene imamo onako vrlo široku jednu ideju, ne samo baš jako konkretno široko. Što mi jako široko zna Marino, dugo je o ovom poslu. Što bi nam Marino savjetovao, evo, za ovo ljeto 2013. Kakve ste vi sebi doma stavili? Što biste nam rekli, ono, to je to, to je najbolje što možete napraviti trenutno? Tu je jako teško reći, znate. Tu je jako puno utječe sam interijer koji se nalazi u vašem stanu, kući, apartmanu, bilo čem. Znači, koji tome, diktira zapravo. Koji diktira u biti to. Znači, mi ne možemo sastaviti neku ultramodernu zavjesu ako imamo 30 godina star interijer. Apsolutno. Znači, to treba prilagoditi svaki dom, svaka žena treba prilagoditi svom kućanstvu, svom interijeru, svemu tome. A sad, ono što mi možemo učiniti, mi možemo tu ponuditi od dizajnerskih zavjesa u nekom segmentu do komercijalnih zavjesa. Znači, možemo ponuditi od najjeftinijih do najskupljih. Sve na jednom mjestu možete pronaći ovdje u Koltrini. Marino, ja vam se zahvaljujem na ovom kratkom razgovoru. Vjerujem da će biti još prilike da se družimo. Hvala. Goga, dobar ti dan još jednom. Dobar dan tebi. Gdje si nas danas to dovela, odnosno sada? Već ja sam još pod dojmom one prve nekretnine koje se sada sam te dovela u nešto potpuno drugačije, mnogo jeftinije. Znači, u jednu drvenu goransku kuću koja se nalazi nadomak Delnica. Mm-hmm, kvadratura? Ona ima sve ukupno oko 165 kvadrata. Mm-hmm. Mi nećemo vidjeti cijeli dio jer jedan dio više nije uređen jer ga obitelj gotovo ni ne koristi. Mm-hmm. Jedan dio se nalazi u dvorištu kao zaseban objekt. Pa ćemo pogledati što ti o tome kažeš. Hajmo pogledati redom. Redom je ovdje jedna kupaona. Mala kupaonica. Znači, u ovoj kući se živi. Za razliku od onog objekta, u ovom se živi. Ovo je starija kuća. Ona je drvena, pa je kao takva ima neke svoje prednosti i mane, naravno. Ona je sada, znači, može se uvijek urediti drugačije. Absolutno. O stilovima. Znači, to je sada neki sasvim drugi stil. Stvar ukusa i kupca. Idemo dalje. Zatim idemo u spavaču sobu. Mm-hmm, ova spavača soba je, znači, nije jedina u ovoj kući. Ima još jedna spavača soba. Ona se ne koristi. Mm-hmm. Sada je kao jedna ostava, pa je ne bismo snimali ovaj puta. Ovo je jedna spavača soba, onako komad pravi da, spavača soba. Da, ona je vrlo velika, komforna, roditeljska soba. I znači, to je sada jedan možda zeru manji objekt od onoga što smo naučili vidjeti. Aha. Jer, znači, on se sastoji od dvije spavače soba, cijelog niza sadržaja, vrlo ju je teško opisati. Idemo mi dalje. Ovdje imamo dnevni dio povezan sa kuhinjom, što je, znači, u Gorskom Kotaru vrlo često zbog grijanja i štednje energije. Apsolutno. Kako stoje stvari kad smo već kod grijanja? Pretpostavljam da ti to sve onako štreberski ostaviš. Znači, ovdje je klasično, mi to zovemo klasično grijanje na drva, što je uobičajeno za većinu Gorskog Kotara. Što kažu prodavatelji? Oni kažu da zaista ove zime, koja je bila vrlo jaka i duga, nisu potrošili mnogo drva jer kuća kao takva, jer je drvena, diše i ona ima nekoliko slojeva zaštite. Za ove kuće je uvijek značajno da one nikada nemaju vlagu jer konstantno dišu, to je taj ekološki pristup nekakvom dijelu i predjelu gdje se živi.
Odlično. Dakle, dnevni boravak, iza nas kuhinja i ovaj dio blagovaone. Rekla si 165 kvadrata sve. Sve zajedno, znači sa vanjskim prostorom i nekakvim dijelom. Kad smo kod vanjskog prostora, hoćemo ga mi vidjeti, pa da mi na zraku kažeš ovom lijepom goranskom i cijenu. Može. Idemo. Idemo. Goga, ovo nam je pravi goranski ambijent, prekrasan dan, prekrasan zrak, jedan drugčiji od kojeg smo mi u Rijeci navikli. Snijega je ove godine napadalo sasvim dovoljno, tako da se otapa jako sporo, da. Kao što vidimo. Hoćemo mi malo rekapitulirati sve ono što smo čuli do sada o tebe, o ovoj nekretnini i konačno čuti njezinu cijenu. Znači, pričamo o samostojećoj drvenoj kući, potpuno drvenoj kući. Kao iz Ivice i Marice. Ona ima 165 kvadrata sa svim pratećim svojim objektima i cijena je 65.000 eura. 65.000 eura za 165 kvadrata. Prilika! Možda bi još bilo nešto ljepše i cijeli objekt bi dobio više na nekoj ljepoti da smo ovdje došli ljeti, jer je tada jako puno cvijeća i gospođa je dobila čak nagradu za najljepši vrt. Čuli ste, vjerujem da kupci kada te budu zvali, onda ćeš ih voditi ljeti, jer će već ljeto biti. Vjerujem da će im novom goranskom zraku itekako dobro doći jedan mali predah od vrućina koje nas, vjerujem, čekaju. Goga, tebi hvala lijepa za sve ovo što si nam i danas pripremila. Može, hvala lijepa. Naš makeover stana na Potoku, kojim smo se vrijedno bavili u prethodnim emisijama, približava se samoj završnici. U današnjem ćete prilogu konačno moći vidjeti kakvu transformaciju uz nevelik budžet može doživjeti vaš stari namještaj. Dogma nekretnine i kultura življenja, podlistak Novog lista kog možete čitati svakog četvrtka, prepustili su završne radove Karme Bosnić i Ivani Devčić Bratonja, koje su u ovih neuglednih 60 kvadrata zakoračile naoružane kistovima, bojama te s puno mašte i dobre volje. Srećom, stari je namještaj, iako izgledom neugledan, bio u vrlo dobrom stanju. Komadići tkanine za tapeciranje trosjeda pomogli su im u odabiru boje za kuhinjske elemente. Djevojke zaključuju kako će se tirkizna izvrsno složiti s bijelom bojom kredence i stolica i preuređenje je moglo početi. Dotrajalu smeđu boju s kuhinskih elemenata prvo su pobrusile, odnosno pošmirglale brusnim papirom kako bi ih pripremile za nanošenje druge boje te korigirale manje nedostatke u drvu. Naučili smo od naših umjetnica i da grubi brusni papiri služe za grubu obradu drveta i uklanjanje boja i laka s površine, dok se fini brusni papiri koriste za završnu obradu drveta prije bojenja ili lakiranja. Željena nijansa tirkizne dobivena je miješanjem plave, srebrne i bijele akrilne boje. Preko većih površina prešle su valjkom za nanošenje boje, dok su manje površine obojane kistom. I to nekoliko puta, dok na svim plohama nije postignuta ujednačena boja. Fronte su potom ukrašene pomoću šablone. Saznali smo i da je njihova cijena inače između svega 40-ak pa i do nekoliko stotina kuna. Šablona se pomoću posebnog ljepila u spreju zalijepi na predmet koji želimo ukrasiti, a onda se boja nanosi spužvicom ili pak posebnim kistom. Jedan je kuhinski element obojan crnom bojom za ploče kako bi si ukućani mogli zapisivati poruke ili podsjetnik što je primjerice potrebno kupiti. Zato je bilo dostatno manje pakiranje boje za ploče po cijeni od 50 kuna. Potom je uslijedio teži dio posla, šmirglanje, a potom i bojanje stolice u bijelo koje je zahtijevalo i više od jedne ruke. Evo još jedan besplatan savjet. Noge stolica treba obojiti odjednom, inače se razaznaju tragovi prije nanešene i već osušene boje. Obzirom da su stolice već bile bijele, nakon što su ofarbane, bile su bijelije i od bijelog zida, a kako ih je bilo 4, naše su umjetnice došle na ideju da ih ukrase simbolima s igračih karata, karo, pik, herc i tref. Motive su nacrtale na običnom A4 papiru,
Potom ga izrezale škarama i tako dobile šablonu uz pomoć koje su s lakoćom na stolice aplicirale detalje s karata. Kredenca je farbana u dijelovima, vratašca su se odvidala i skinula, te nakon šmirglanja bojana odvojeno. Na žučkastom staklu neki od krugova obojani su različitim bojama, čime se ublažila hladnoća, bijele i tirkizne. Ručice za otvaranje ormarića postale su tirkizne kao i vodoravna ploha, dok je ostatak kredence bijele boje. Stolčić ili škanjić, kako vam drago, postao je kanarin žut, a potom je i ukrašen uz pomoć šablone koja je korištena i prilikom ukrašavanja kuhinskih elemenata. Motiv na njemu je crne boje. Nakon farbanja sve je dodatno zaštićeno lakom. Dva složna para ruku izdvojila su oko 50 sati za šmirglanje i bojanje namještaja. Za akrilne je boje potrošeno oko 500 kuna, a potrebni su vam još i kistovi, manji valjak za nanošenje boje, brusni papir te šablone. Kauč je tapiciran. Metar tkanine koštao je 59 kuna, a cijena tapiciranja iznosila je 50 kuna po jastuku. Sve što je potrebno za jedan ovakav poduhvat može se pronaći u Lumosu, bilo u Rijeci, Zagrebu ili Zadru, i upustiti se u avanturu makeovera vašeg namještaja. Nama još jedino preostaje vidjeti i čuti reakcije onih koji nisu vidjeli stan od početka njegova preuređenja. Zato ostanite s nama i u idućim emisijama našeg Doma i stila. Prekrasno. Sad bi mi ga trebalo dati u prodaju.